Sara nam je vrijedna jutros na terenu, pa idemo je vidjeti još jedan put i vidjeti tko je njezin sljedeći gost ili gošća. Još jednom dobro jutro, dragi gledatelji, i tebi, Katina. Sada se nalazimo u školi primijenjenih umjetnosti i dizajna sa ravnateljicom Marijanom Bakmaz. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. U vašoj školi su upravo u tijeku razni događaji. O čemu se točno radi? Radi se o tome da smo jučer otvorili 22. županijsku izložbu Art Design. Zapravo je riječ o županijskoj smotri svih srednjih škola Zadarske županije. Znači, škola primijenjene umjetnosti je domaćin. Ona poziva sve srednje škole Zadarske županije da se priključe toj smotri, da se kreativno izraze na razne načine, slobodnim tehnikama, i svake godine bude druga tema. Kako to točno izgleda? Kako oni mogu sudjelovati u tome? Postoji županijsko povjerenstvo imenovano ovdje u našoj školi koje izabere određenu temu za svaku godinu. Oni budu obaviješteni i određeni rok u kojemu se donose radovi u našu školu. Povjerenstvo ih slaže, odabire i postavlja izložbu. Ove godine izložba postavljena u Kneževoj palači, koja je jedan prekrasan prostor. I na samom otvorenju bude i prigodni program na tu istu zadanu temu koju pripreme učenici i profesori naše škole. Taj program je bio jučer, otvorenje je bilo jučer. Koliko dugo će biti izložba pristupačna da se može doći pogledati i kojim danima, kako to funkcionira? Pa onako kako je otvorena Kneževa palača, tjedan dana će biti dostupna ta izložba koja uvijek bude dobro posjećena, posebno od učenika svih srednjih škola Zadarske županije, njihovih roditelja, prijatelja i tako. Ove godine je pristupilo 8 srednjih škola, tako da smo zadovoljni, nekad bude malo manje, nekad malo više. I eto, radovi su zaista raznoliki, možete otići posjetiti, vidjeti, evo pozivamo ovim putem sve da vide način kako se naši mladi kreativno izražavaju i što ih sve potiče na jedan iskorak iz uobičajene nastave, nastavnog procesa. 8 školi iz Hrvatske ili samo iz Zadra? Riječ je o školama Zadarske županije. Znači, ovo je projekt na razini Zadarske županije. A kako je izgledalo otvorenje? Što je bilo od programa? Na otvorenju je bio prigodni program sadržan od glazbenih točaka, zatim igrokaza, performansa jednog umjetničkog i tako. Bilo je zanimljivo. To su sve vaši učenici pripremali? Imali smo ove godine i goste iz osnovne škole Bartola Kašića. Tako svake godine imamo po neke goste, tako širimo naš krug kreativnosti, rekla bih. Lijepo. Čuli smo također da će se održavati neke radionice u muzeju. O čemu je tu točno riječ? Pa mi već dugo godina imamo jednu vrlo kvalitetnu suradnju sa svim muzejima u Zadru i sa Narodnim muzejem, sa etnološkim odjelom. Trenutno su u tijeku i radionice u Muzeju stakla, gdje sudjeluju učenici grafičkog odjela, tako da toga zaista ne manjka, rekla bih. To su institucije s kojima mi moramo biti u bliskom nekakvom kontaktu i učestale su te radionice u kojima djeca sudjeluju. Oni izlaze iz učionica, iz klasičnog oblika nastave, i mislim da tako na terenu puno bolje i kvalitetnije odrade dio nastavnog procesa. Te radionice su namijenjene samo za vaše učenike ili za širu masu? Pa zavisi o kojim radionicama se radi. Ove koje smo sad spominjali u Muzeju stakla ili ove sa etnološkog odjela su uglavnom namijenjene za naše učenike. Ali to sad ovisi o muzeju, kako koji je njihov projekt i koga se pozivaju. Lijepo. Što još imate od programa i koliko dugo će sve to trajati? Pa evo, sad se već školska godina pomalo bliži kraju. Svi projekti su pri kraju ili u svojoj završnici. Postoje projekti koje kontinuirano obavljamo svake godine, suradnju recimo i sa Vranskim jezerom. Mogla bih to posebno istaknuti, što je isto već pomalo pri kraju. Znači, 5. mjesec je jedna završnica svih projekata i sad se pomalo fokusiramo na upise, odnosno na naše osmaše, pa ću iskoristiti ovu priliku i najaviti i radionicu za osmaše, koja će biti krajem svibnja.
kad učenici svih osmih razreda koji su zainteresirani mogu doći ovdje kod nas u školu, vidjeti kako izgleda, kako će izgledati provjera likovne sposobnosti za same upise. Isto tako mogu doći i njihovi roditelji, pitati što god ih zanima, obići, vidjeti i probati raditi. To već godinama radimo i to je se pokazalo kao vrlo kvalitetna priprema za same upise. Eto, sad smo već nekako pomalo u tom dijelu školske godine. Sve te obavijesti bit će na našim web stranicama, na Facebooku, tako da svi koji su zainteresirani mogu vidjeti. Super. Da li imate još nešto što bi nam trebali reći, što želite da saznaju gledatelji ili nešto važno što je bitno da se zna? Pa evo, ne znam, ne bi nešto posebno sad, rekla bih da je škola primijenjenih umjetnosti i dizajna zaista otvorena za sve, svi su dobrodošli, veselimo se svakom novom učeniku i vjerujemo da ljudi i javnost primjećuje i kvalitetno ocjenjuje naš rad. Hvala vam puno na vašem odazivu. Hvala vama. Evo, ja mogu samo garantirati da je ta škola stvarno dobra, s obzirom da sam ju i ja završila do duše u Osijeku. Međutim, tako da sve osmaše koji su zainteresirani pozivamo da dođu pogledati i malo proučiti da li im je to stvarno nešto za budućnost ili nije. Vraćamo se u studio Katina. Hvala ti, Sara Elena. Uvijek mi ta škola izgleda tako nekako zabavno, kao da i nije ono škola u kojoj se sjedi i uči, nego da se baš nešto lijepo, kreativno, zanimljivo radi, a i vidimo to i uvijek u našem gradu.